Bio je iznimna ličnost, hrabar i odlučan, a istovremeno blag i pun ljubavi. On je bio tako rekoč pod nadzorom na svakom koraku. Vjeran svojim zavjetima u teškim vremenima. Koliko krat se je morao ponižati, kar je za čovjeka celom je časno na zaslišanjih. Istinita priča o nadbiskupu Vovku, na kojeg su komunističke vlasti izvršile atentat. Poliven benzinom i zapaljen, postao je ponosom vjernika. Gorući biskup, u nedjelju, u 20 sati. Dokumentarni film donosi vam Tokić,